Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Slovenska vlada počela je pokapati ljude koje su partizani zazidali u rudniku Barbarin Rov, poznatijem po mračnom toponimu Huda Jama. Tko je tamo pokopan? Koliko je ljudi ubijeno nakon završetka Drugog svjetskog rata? Je li Hrvatska odustala od obilježavanja više od 700 registriranih grobišta? Je li preduvjet za nacionalnu pomirbu obilježavanje svih mjesta masovnih zločina? Zašto u četvrt stoljeća Hrvatske države nitko nikad nije procesuirao počinitelje niti jednog jedinog poslijeratnog zločina, iako oni ne zastarijevaju? To su neka od pitanja večeras u emisiji u kojoj gostuju Roman Leljak. Dobro večer. Tvrtko Jakovina. Dobro večer. Mario Jareb. Dobro večer. Dragan Markovina. Dobro večer. I u Zadru Ivo Lučić. Dobro večer. Pogledajmo zajedno uvodnu reportažu koju je pripremila Nataša Van Leskovar. Nakon više od 70 godina, kosti ubijenih u Hudoj jami kreću prema posljednjem počivalištu. Meni je otac poginuo iz Trici, sad ne znam gdje u Sloveniji je negdje, da li je ovdje na ovoj jami ili ne, nema pojma. Napušteni rudnik Barbarin Rov u Hudoj jami pokraj Celja jedno je od brojnih stratišta i grobišta hrvatskih vojnika i civila. Ubijeni su u Sloveniji u svibnju i lipnju 1945. odmah nakon Drugog svjetskog rata, dok su se povlačili od pobjedničke partizanske vojske. Da je u ugljenokopu grobište bila je javna tajna i prije nego što se raspala Jugoslavija. Na svakom ulasku i izlasku iz rudnika prolazili smo pored grobišta. Znali smo da je tu, ali nismo smjeli pričati da nas ne zatvore. Nakon osamostaljenja Slovenije počela su istraživanja. 2009. povjesničari su iza pregrada u rovu pronašli prve kosti. Tada su mi potekle suze. Nisam mogao vjerovati da je moguć takav zločin i danas, nakon 7 godina čekanja, uvjeravanje državnih vlasti da se nešto napravi kako bi se te žrtve dostojno pokopale. Na ulazu u rudnički rov Slovenija je postavila ploču na kojoj piše da su u grobištu žrtve rata i revolucionarnog nasilja. Istražen je samo dio grobišta. Pretpostavlja se da se u dva rudnička rova nalazi još oko 2000 žrtava koje tek treba ekshumirati i pokopati. Među dosad ekshumiranim žrtvama ima oko 10% žena. Budući da su neke žrtve pronađene bez prostrelnih rana, pretpostavlja se da su žive zakopane. Kada je jučer počelo premještanje posmrtnih ostataka iz rudnika, slovenski je predsjednik rekao kako je njihov dostojanstveni pokop potreban radi pomirenja s prošlošću i bolje budućnosti. Za to je slovenska vlada osigurala 800.000 eura. Danas smo počeli ozbiljno rješavati jedan od najdramatičnijih povijesnih izazova. Ujedinjavanje Slovenije podijeljene sredinom prošlog stoljeća. Rasvjetljavanje tih događaja bitnije je za naš narod nego što mislimo. Slovenska državna komisija trenutačno se bavi s čak 600 grobišta diljem zemlje u kojima su trećina žrtava Hrvati. Posmrtni ostaci 700 ekshumiranih osoba iz Hude jame dosad su bili uskladišteni u plastičnim spremnicima. Sada će se svakog dana odvoziti na Mariborsko groblje Dobrava, gdje će 27. listopada biti zajedno pokopani. U Dobravi već leže mnoge žrtve križnog puta. Prije 10 godina postavljen im je spomenik na kojem piše mrtvima u spomen, živima za opomenu. Na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje kako prevladati ideološke podjele u hrvatskom društvu. I vaši komentara kao i neka od pitanja koja tijekom večeri stignu na SMS 611660 uz prvu riječ Otvoreno objavit ćemo na kraju ove emisije. Gospodine Leljak, tko stvari leži u Hudoj jami? Čuli smo da ima i civila, da nisu samo vojnici. Koliko po vašoj procjeni, otkud su ti ljudi, kako su doveženi, tko ih je likvidirao? Evo, Huda jama je naselje koje se nalazi kraj Laškog. U njoj, u tom naselju Huda jama, postoji ugljenokop Barbara Rov. Taj ugljenokop je otvoren 1902. godine, a zatvoren je 1942. godine. 1945. godine kroz Celje su prolazile mnoge poražene vojske iz cijelog tadašnje područja Jugoslavije u pravcu, uglavnom pravcu prema Blajburgu. Sve do 9. svibnja te vojske su prolazile Celje i nije bilo nekih velikog zastoja. 9. svibnja 1945. godine u knjizi
Kosta Nađa pod imenom Pobjeda, koje je Kosta Nađ napisao 60. godina. Objavljena je naredba Josipa Broza Tita u kojem naređuje da Treća armija zaustavi sve te jedinice i ne dozvoljava im više prolazak u Austriju. Od 10. dalje, kad je u Celje ušao prvi bataljon 3. brigade Slovenskog Knoja, te jedinice hrvatskih i drugih vojska se zaustavljaju i u okolini Celja, na primaku Celja, formiraju se više logora. Najveći je bio kod Bežigrada, kod Celja, onda u samom Laško, u tvornici Vune, u Rimskim Toplicama i u drugima, gde se je od 10. do 13. svibnja 1945. godine nakupilo negde oko 17.000 tih poraženih vojska, koje nisu bile samo vojske, nego sa njim su kretali razni civili, rodbina i svi oni koji su prolazili. Objavljeno je više slika iz tih logora gde se ti vide. I kako povijest govori, kada je 15. svibnja taj dogovor napravljen između engleske i jugoslovenske tadašnje vlade, u Celju se ti ljudi koji su bili zarobljeni odrede da se ih likvidira. Kako su oni likvidirani u tom rovu? Vidjeli smo da 10% žena. Da. Iz samog ugljenokopa Barbara Rovo, kad ta ubijanja počela su 25. svibnja 1945. godine, završila negdje oko 10. lipnja, znači sljedeći mjesec. Dovozili su ih noću od 12 do 4 ujutro kamionima. Nekoliko tih slika kamiona našli smo u muzeju u Celju. Pred sam rov bi svukli do golog, ostavi bi samo cipele, po troje njih bi vodili u sam Barbara rov. I kako se sada iz samih žrtava vidi, prvom bi sa streljnom ranom pucali ili u koljena ili u tijelo, taj bi pao i povukao drugu dvojicu sa sobom u duboki šaht 48 metara koji je bio širine 7 metara. Likvidacije je izvodio... Znači, dvoje bi bilo živo. Dvojice bi bilo živo i to se na kraju krajeva sada vidi po samim žrtavama. Likvidacije je izvodio redovni prvi bataljon 3. brigade Knoja. Ta brigada, 3. brigada Knoja koju je vodio vratanar Atonesko, imala je 3 bataljona. Prvi bataljon je bio u Celju, drugi u Mariboru i treći u Slovengradcu. Prvi bataljon u Celju vodio je Benjamin Žižmont, koji je umro 2011. godine. 2009. godine, posle otkrivanja samog Barbara Rova, podneli smo kaznenu prijavu protiv Benjamina Žižmonda. Trojica partizana iz prvog bataljona na slovenskom tužilaštvu u Celju dali su iskaz da su bili u Barbara Rovu i da je njihova jedinica izvela sve te likvidacije. Nažalost, pravosudni organi Republike Slovenije nisu protiv Benjamina Žižmona počeli istragu i 2 godine kasnije, 8.12.2011. godine, on je umro. Gospodine Jakovina, evo čuli smo ova strašna svjedočanstva iz Barbarinog rova. To je samo jedno od stratišta, kažu manjih u stvari u Sloveniji, kada se gledaju ova ostala poput primjerice Teznog. Je li to bila organizirana akcija koja je došla direktnom zapovjedi sa samog vrha od Josipa Broza ili su to bili slučajevi odmazde? Što vi mislite o tome? Mislim da je bilo i jedno i drugo. Teško mi je zamisliti da Tito nije bio dobro informiran o tome što se događalo. Kao što je i ovo što je kolega rekao, ta zapovjed o zaustavljanju onih koji idu ili njihovom povratku zapravo bila na tragu onoga što se u Jalti i dogovorilo. Dakle, poražene vojske imale su se predati onima protiv kojih su se borile i ta sudbina je u Austriji onda zadesila i sve one koji su se borile na jugoslavenskom prostoru, kao što su se Rusi koji su se borili vraćani, jeli, Amerikanci su ih vratili sovjetskim snagama koji su isto tamo zatekli na području Austrije. Dakle, kad gledate tu veliku sliku, dakle, imate ono što je
jedan američki povjesničar nazvao Bloodlands ili krvavom zemljom, govoreći o Poljskoj i Baltiku, ali zapravo pred kraj rata čitav taj jedan prostor Ljevka gdje je njemački prostor bio stisnut i sa zapadne i sa istočne strane i sa strane Crvene armije i zapadnih saveznika se zapravo pretvorio u jednu klaonicu gdje su ovo bili možda najizravniji poslije Drugog svjetskog rata, ali se taj proces nastavio onda u narednim godinama. Dakle, imali ste migracije Njemaca, imali ste sve ono što se dogodilo sa Talijanima na raznim područjima i slovenskom i hrvatskom i to je zapravo ta kompletna priča. Vaše procjene, koliko je ljudi pobijeno u tom razdoblju, konkretno na području, odnosno ja iskreno ne znam ili nisam vidio, možda nisam dobro informiran, kako možemo znati tko su od tih skinutih do gola ljudi, Hrvati, Slovenci, Njemci, Srbi, Crnogorci i tako dalje. To možda kolega zna. Meni se čini da to do sad nije najpreciznije utvrđeno. Vaše procjene, dakle, koliko procjene, ljudi... Procjene su, ja zapravo, procjene bih mogao citirati ono što već dugo vremena operiramo zapravo sa nekih 40-45 tisuća ljudi koji su ubijeni poslije Drugog svjetskog rata na tom prostoru ili u posljednjim operacijama. Što vi mislite o tome? Istraživali ste? To je vaše područje interesa, dr. Jarep? Nije baš moje područje interesa, ali dosta sam se bavio sa time. Krenuo bih prvo od toga da sve ovo što znamo, dakle, opseg tih stradanja, odnosno likvidacija, način organizacije, govori o nečemu što je bilo pomno planirano. To je bila jedna zastrašujuća industrija zločina. Kada pogledamo, recimo, usporedimo Tezno, gdje prema podacima ove slovenske komisije, nakon svih istraživanja, procjena je da ima možda od 15 do 20 tisuća žrtava u jednom protutenkovskom rovu od kilometra dužine još nekim. Oni su stvari gradili obilaznicu oko Maribora i tad su... To je njemački jedan protutenkovski rov koji je trebao štititi Maribor od prodora Crvene armije. Dakle, ali je otkriven kad se gradila obilaznica slučajno? Da, to nije slučajno otkriven. Dakle, pomoću istraživanja te sekcije, sondaže i tako dalje, došli do te jedne procjene vrlo utemeljene. Ona pokazuje da je riječ, kažemo, pomno i zastrašujuće dobro planiranoj stvari. Usporedio bi, recimo, sa katinskim zločinom. Sovjetima je trebalo nekoliko mjeseci da pobije 14.000, otprilike 14.500 poljskih vojnika, dakle časnika, dočasnika i ostali. Tu imate otprilike, prema dostupnim podacima, oko tjedan dana, dakle, učenici Staljinovi nekoliko godina kasnije, isti ili čak veći broj, uspješno, da tako kažemo, likvidiraju u puno manje vremena. Dakle, sve to govori o organizaciji, planu i sustavu i prikazuje cijeli taj, dakle, režim koji sada dolazi na vlast u obnovljenoj jugoslavenskoj državi kao režim koji, među ostalim, jedna od njegovih glavnih karakteristika je počinjenje zločina prema svima za koje se smatra da su neprijatelji ili bi mogli biti neprijatelji. Emigrantska literatura je govorila o procjenama koje su zrasle čak do pola milijuna ljudi. Ovdje smo čuli jednu procjenu koja govori o 35 tisuća ljudi. Dakle, postoje različite procjene, ja se ne bih osobno opuštao, od nekoliko desetaka tisuća do nekoliko stotina tisuća. Kad čovjek pogleda, što je bliže istini? Teško je reći, ali mislim da ova procjena 40 tisuća, samo kad pogledate područje Teznoga, gdje je ta jedna utemeljena procjena koja se temelji na istraživanju, dakle na terenu, dolazite praktički skoro do polovice toga broja, gdje su stotine tih stratišta, od koje, recimo, evo, Macelju znamo za nekoliko tisuća, ovdje imamo u Barbarinom rovu procjeno je, ili utemeljena procjena je do 3000, tako. Znači, brojevi po meni su puno veći, ali koliko veći, to je nemoguće reći. Prije nego krenemo razgovor s gospodinom Markovom, imate reakciju, gospodine Leljak? Pa, samo bih rekao, u realiti nije dogovoreno da se predaju i djeca, i žene, i starije ljudi, kao što ih vidimo na slikama u Celju, kojih ima više od 30% među tim vojnicima. Stratišta u Sloveniji ima oko 620, svaki dan se otkrivaju još novi. Na 236 stratišta u Sloveniji pokopani su hrvatski vojnici i u Sloveniji je izgubilo tada u tih 20 dana
izgubilo život barem 146 tisuća Hrvata. Na kraju krajeva 46 stratišta imate samo u Zagrebu. 146 tisuća Hrvata, 46 stratišta u Zagrebu. Jedan ne tako davno obilježen u Gračani, jedno od tih mnogih. Gospodine Markovina, kako vi ovo komentirate? Kako to, ako ratni zločin ne zastariva, do dana današnjeg niko nije odgovarao za ovakve strašne zločine? Ovaj problem ima dva aspekta. Jedan aspekt je humani i ljudski koji je vrlo potresan. Dakle, i kad se vide te snimke, naravno da je nedvojbeno riječ o stravičnom zločinu, posebno s obzirom na činjenicu da su ljudi živi tamo zapravo osuđeni na smrt, dakle bez da su izravno propucani ili nešto slično. I na kraju krajeva mislim da je nešto najljepše i najmotivnije o tom potresnom dojmu takvog stradanja napisao novinar Slobodne Dalmacije Damir Pilić u jednom svom tekstu, neposredno nakon što je ta jama prezentirana javnosti i otkrivena, napisao zapravo kolumnu u formi pjesme o tome kako on s pozicije nekoga ko sebe doživljava kao ljevičara je potresno doživio te snimke. I to je mislim, stvar koja je neupitna. Ja mislim, ne vjerujem da iko, niti ovdje, niti u društvu, može to osporiti i može imati ikakav drugi dojam o tome. Međutim, drugi aspekt svih ovih razgovora tiče se konteksta u kojima ih mi vodimo. Mi ih vodimo u kontekstu zapravo rata za sjećanje i u kontekstu, pa u ovom sudu, borbe za budućnost, kako vidimo budućnost ovoga i ovih svih društava postjugoslavenskih i slovenskog i hrvatskog i bosko-hercegovačkog i srpskog i tako dalje. Dakle, u tom kontekstu sve ovo o čemu mi pričamo, naravno varira ili brojka veća ili manja i o čemu se, da li je ti to osobno znao ili naredio ili je to bila lokalna akcija, da li je bilo više ili manje organizirano, sve je to legitimno i sve je to racionalno i svemu tome možemo pričati. Međutim, ono što mislim da je bitno za reći je da u čitavoj toj priči moramo znati zašto je do toga došlo, kako je do toga došlo i na neki način shvatiti da se to ništa nije dogodilo slučajno. 45. ne bi bilo bez prethodne 4 godine, ti ljudi ne bi stradali da se nisu našli tamo, od nečega su bježali i od nekoga zašto su bježali. Naravno, bježao je dio njihovih familija s njima, isto tako, ali to je razgovor koji trebamo povesti ako govorimo o političkom kontekstu i historiografskom odnosu. Jedna je stvar, moralni odnos prema pobijenim ljudima koji je neupitan, a druga je stvar da povedemo iskren razgovor kako je do toga došlo. Doktore Lučiću, što vi kažete na ovu tezu? Može li se Jasenovcem opravdati Blajburg, Huda jama i kako vi na to gledate? Nijedan se zločin ne može opravdati nekim drugim zločinom. I mislim da je to pomalo razvodnjavanje teme, ako ćemo početi govoriti o tome kako je do nečega došlo i da mi govorimo da ne bi bilo 45. da nije bilo 41. Ne bi bilo ni 41. da nije bilo 918. Ne bi bilo 18. da nije bilo neke druge. Dakle, to je potpuno besmisleno na taj način pristupati ovakvim žrtvama i ovakvoj jednoj velikoj, strašnoj nacionalnoj traumi. Ja bih počeo od onoga što je rekao slovenski predsjednik Pahor, a on je kazao da je ovo povijesni izazov koji vodi ka ujedinjenju Slovenije. I dodao je da je to bitnije nego što o tome mislimo. Ja se s tim potpuno slažem. Dakle, ovo je povijesni izazov, ne samo za ujedinjenje slovenskog društva i slovenskog naroda, nego i hrvatskoga još više. I također bih ponovio to da je ovo bitnije nego što to mislimo i nego što tome pristupamo. To je jedna strašna nacionalna trauma koju treba zaliječiti, a to se može prije svega pokapanjem mrtvih. Ne možemo to razvodnjavati tezama što bi bilo 45. da nije bilo 41. jer onda dolazimo i kad govorimo o 95. ne bi bilo ni 95. da nije bilo 91. Međutim, nekad kad tumačimo jedne i druge događaje, ne gledamo ih na isti način. Ono što bih još dodao, kad ste pitali malo prije je li Josip Broz Tito znao ili nije znao o čemu se tu radi, dakle, to je gotovo besmisleno pitanje. Josip Broz Tito je sve to znao i on je o svemu tome odlučivao zajedno sa svojim politbirovom. Dakle, ovo su izvodile jedinice KNOJ-a, uglavnom. Njih je vodila OZNA, a OZNU su vodili najprovjereniji i najbolji partijski kadrovi, znači izravno. Šefovi OZNE su uglavnom izvršni sekretari partije.
I oni su provodili ovakve akcije. Dakle, to je potpuno jasno sinkronizirano sa vrlo jasnom linijom zapovijedanja, sa vrlo dobrom organizacijom, logistikom i jasnim planom. Naravno, tu su bili i sovjetski instruktori koji su bili prisutni još od samog stvaranja OZNE, koji su nadgledali cijeli taj posao. Kako tumačite činjenicu da za ovakav ratni zločin koji ne zastarjeva, niko do sada nije odgovarao? 25 godina postoji Hrvatska država, 4 stoljeća postoji Slovenska država. Evo, gospodin Ljeljak kaže da je on osobno podnosio kaznene prijave, da su postali svjedoci koji su sudjelovali u egzekucijama. Nikad niko nije odležao ni jedan dan za ovo. Razlog tomu je prije svega rat, domovinski rat koji smo imali do 95. godine, nakon toga par godina još mirne integracije i različitih transformacija političkog sustava društva, promjene koje su došle 2000. godine u Hrvatskoj, proces detuđmanizacije i jedan bitan politički zaokret koji je dijelom uvjetovan i s ovim. Dakle, previše ljudi je bilo unutar tog sustava koji su izravno bili zainteresirani da nitko ne bude kažnjen, da nitko za ovaj zločin ne odgovara. Sjetite se samo svih onih gotovo demonstracija, sve one aktivnosti koja se povela nakon što je Boljkovac bio osumnjičen ili optužen za jedan od tih zločina. Dakle, postoje vrlo snažne snage u hrvatskom društvu koje su proistekle iz onoga vremena, iz onoga sustava, koje su jako zainteresirane da nitko ne bude kažnjen i da se zapravo o ovome niti ne govori. Međutim, to je nemoguće. Ove teme se moraju otvoriti i s ovim se mora završiti i upravo zato da bismo imali budućnost, upravo zato da bismo suočavanjem sa tom jednom mračnom, traumatičnom stranom naše prošlosti, da bismo mogli kreirati budućnost i da napokon jednom ovakve stvari ostavimo iza sebe. Da ih ne ostavimo svoje djeci u nasljeđe. Sad je prošlo već dovoljno vremena u smislu toga da je biologija odradila svoje, da nije ostao niko živ od onih koji su sudjelovali u ovome ili je već jako, jako star. Gospodine Kovina, mogu li se bali barem obilježiti grobišta? Ako ima u Hrvatskoj, jedni kažu 840, jedni kažu 700. Ako vidimo da ih ima toliko u okolici Zagreba, da sad barem neka... U Zagrebu. Govori se čak i o dvorištu Pedagoške akademije. Evo, u samom najužem centru Zagreba da ima pokopanih... Da, samo što to ništa ne znamo o tome. Jer niko nije radio neke sondaže iskapanja. U hrvatskom društvu, što je povezano zapravo s ovom temom, nije provedena lustracija, osim u jednom segmentu, a to je segment pravosuđa. Pravosuđe je 60% promijenjeno u odnosu na komunističko pravosuđe. Dakle, vi imate pročišćen sudački kadar, pa se nije dogodilo ništa sa takozvanim procesuiranjem ovih stvari. Pa čak i kad bismo prihvatili ovu tezu da je bila reintegracija i rat i 2003. godine da je onda došla valjda nekakva povoljnija faza, od 2003. godine do 2016. godine je prošlo jako puno vremena. I jako puno je bilo mogućnosti da se neke stvari procesuiraju. Pa se to nije dogodilo. Ali ja mislim da je obilježavanje... Postoji jedna teza da se nije dogodilo zato što su bivši kadrovi od obilježitog sektora, službe državne sigurnosti, odnosno UDBA, kolokvijalno rečeno... Svi ušli u HDZ. Državnu kompletnu strukturu. To je sve istina. To je sve istina. Međutim, pa nisu oni valjda jedini koji vode državu. Ako je to tako, onda je to jako loše. Ali ja ne mislim da je to tako. I s druge strane, neće od ovoga obilježavanja, ni jednoga od ovih grobišta, i da su vaši brojevi svi točni, i da je na svakom od tih mjesta se nalazi ne znam koliko stradali, i da znamo točno tko su ti stradali tamo. Od tog neće biti ništa, zbog toga što mi u isto vrijeme ništa ne govorimo o Slovencima koji su stradali na istočnom frontu. Bilo ih je na tisuće. O tome se ne govori, jer se to baš ne uklapa. O fojbama, o Talijanima koji su stradali na hrvatskom i na talijanskom prostoru. Prvi svjetski rat. To je bilo 20 godina prije ovih zločina. Što je sa tim žrtvama? Evo, sada traju obljetnice u svijetu, barem mi uopće o tome ne govorimo ovdje. Jer nama zapravo su bitne jedino žrtve koje su pale u svibnju ili u ljeto 1945. godine. Dobro, sad bitka na Kobaridima, tamo se obilježava nešto, Borojević Bojna. Pa dakle, znam da je... Pa nisu se naši samo tamo borili. Mm-hmm. Borili su se valjda u Ukrajini negdje. Ima tamo negdje grobišta. O tome nema spora, jer te žrtve nisu bitne. Nisu bitne ni njemačke žrtve, nisu bitne ni talijanske žrtve, nisu bitne ni jedne druge žrtve. Bitan je taj nekoliko mjeseci dug period od 45. godine i zato neće biti onoga što je u Sloveniji govorila spomenka Hribar, treba obilježiti, treba pokopati, ali ne treba podijeliti društvo iznova. Idemo se vratiti natrag u Zadar. Što vi kažete na ovu tezu, doktore Lučiću, dakle, da za u dnevno političke svrhe koristi samo ono što se događalo u svibnju 45. Mislim da ponovno se radi o jednom razvodnjavanju teme i da se da nema smisla govoriti sad o žrtvama iz Prvog svjetskog rata ili nekih drugih ratova. Ovdje se govori o konkretnome
događaju o najvećoj nacionalnoj traumi i apsolutno ne stoji ta teza da je lustracija izvršena u hrvatskom pravosuđu, jer da je ona izvršena ne bi Mladen Bajić bio državni odvjetnik 10-15 godina u nekoliko mandata i vodio ključnu riječ oko svega ovoga što se radilo, zapravo bio na poziciji da se ništa ne uradi po ovome pitanju. Pogledajmo od Ustavnog suda, Vrhovnog suda, pa do Državnog odvjetništva. Državno odvjetništvo je to koje je trebalo poduzimati mjere i policija, a ne nekakvi suci po općinskim ili kakvim sudovima. I najmanje je točno to da su oni navodno prešli u HDZ. To je jedna od podvala političkih koju čudim se da kolega Jakovina na taj način stvari postavlja. Gospodine Markovina, jeste htjeli reagirati, gospodine Ledek, vi ste htjeli, slušam vas. Ma čujte, u HDZ, kompletno vođstvo HDZ-a je došlo iz Saveza komunista, od Tuđmana pa nadalje, i Manolića i tako dalje, Mesića, dakle, to je neupitna činjenica, dobar dio i tajne službe, ali nisam se na to htio referirati, nego na nešto drugo. Profesor Lučić kaže da mi sad govorimo o konkretnom zločinima 45. godine, i da nema smisla da sad rasipamo, razvodnjavamo stvari na druge zločine i žrtve. Povod za ovu emisiju je ekshumacija iz Kude jame. Naravno, to jeste povod, ali mislim da je Tvrtkovi na dobrom tragu. Mi prije svega govorimo o odnosu današnjeg društva prema tim žrtvama i tim događajima. Zato ga treba smjestiti u kontekstu odnosa prema svim žrtvama koje su relevantne za ovo društvo. Jer ako ćemo slijediti logiku profesora Lučića, za koju se ja slažem da bi društvo trebali se suočiti sa vlastitom prošlošću i krenuti naprijed bez da se za 50 godina nađemo sa istom temom i razgovaramo na isti način, onda mislim da o žrtvama bilo kojima, pa i ovima, mogu govoriti ljudi koji mogu čisto i slobodno govoriti o svim traumama u ovom društvu. Ja se nadam da sam tako okupio i večeras u studiju emisiji. Ja to ne dovodim u pitanje, ja samo govorim da onda neko mora iskreno na isti način govoriti o zločinima komunističkim nakon 40, odnosno 45. godine ili dalje, kao i o zločinima iz 41. iz 91. može isto tako neko... Da, mi sad govorimo o zločinima koji su procesuirani, za koje su počinitelji kažnjeni, kao što su recimo oni iz 41. A za ove 45. nije nikad niko odgovarao, je li tako? Ma slažem se, ali nije niko nikad ni odgovarao za sve što su događali 95. nakon Oluje. Odnosno, jedna, dva suđenja je bila. Dakle, i to isto velika trauma u ovom društvu, koliko god to nije većinska trauma. Ali mislim da moramo iskreno razgovarati o svemu. Ja sam apsolutno za to. To je samo poruka. Gospodine Lek, vaša reakcija, onda vi, gospodine Jare. Ja mislim da je to zamagljivanje jednog jednostavnog problema. 45. godine, taj masakar ljudi bio je samo u jednom pravcu. Da komunizam utvrdi svoju vlast i da ostane na vlasti u tadašnjoj Jugoslaviji. Samo to je bio cilj i to je jedini cilj koji postoji. Drugi ne postoji. Da su htjeli bilo šta drugo, imali su mogućnost u izborima koje su slijedile da bude drugačije. Htjeli su vlast i dobili su vlast. Zato je veoma bitno da o tom porazgovaramo i ta vlast, znali su na kakav će je dobiti. Komunizam je jedno od glavnih načela bilo da sa ljudima možeš manipulirati na način da ih ustrahuješ. To su tada napravili, manipulirali do 90. godine i nastavili sa manipulacijom do današnjih dana. Koliko postoje ovakve grobišta u Sloveniji, rekli ste, ali koje su najteže, osim dakle, samog Barbarinog rova, gdje su najgore situacije, gdje je najviše žrtve? U Sloveniji postoji 15 rudnika koje su partizanske vlasti iskoristile za stratište. Jedan najvećih je rudnik Pečovnik, koji se nalazi u istoimenom gradu Pečovnik kraj Celja. Radi se o rudniku koji je zatvoren 45. godine u svibnju. Šaht dubok 210 metara, širine oko 7 metara, napunjen je sa 12.000 hrvatskih žrtava. Je li ko istražuje taj rudnik? U 8. mjesecu ove godine vlada Republike Slovenije počela je sa sondacijom tog rudnika Pečovnik. Nažalost, do sada je sondirano samo do dubine 35 metara, a znamo da će se prve žrtve biti nakon 65 metara i sami znate da se u Hudi jami moralo probiti više od 100 metara da smo došli do prvih žrtava. To su ogromne brojke. Kad među žrtvama nađete zavoje, drvene noge, stopala 12 cm, onda to više nije
ne možemo to dati u kontekst nekog rata. Radi se o čistom zločinu za prevlast u tadašnjom trenutku. Gospodine Jare, postoje li neki konkretni dokazi, pisane zapovjedi vezane uz mogućnost da je najviši vrh ondašnje Jugoslavije bio uključen u ove pokolje Knoja, odnosno UDBA? Vrlo je malo dokumenta kao takvih sačuvano, vjerojatno pretpostavljam i zbog namjere da oni ne dođu do javnosti, ali ono što sam spomenuo, taj zastrašujući sustav, opseg svega toga, jednostavno upućuje na najviši vrh tadašnje vlasti. Teško je vjerovati da neko ubija 15.000 ljudi ovako lokalno, na razini, ne znam, dva nekakva lokalna policajca ili lokalnog bataljuna Knoja. I kad gledate čitavo područje obnovljene Jugoslavije, od Slovenije praktički imate one marševe, odnosno križne putove, sve do Makedonije. Znači, to je jedan sustav koji podrazumijeva i što se tiče izvršitelja i žrtava desetke i stotine tisuća ljudi. Dakle, presmiješno je tvrditi da takav sustav koji se u tom opsegu, dakle, izvodi takav zločin, da nije znao za to, dakle, njegov najviši vrh, da ga nije organizirao. Profesor Jakovina, kakva su iskustva drugih zemalja? Evo, Francisco Franco je na neki način izmiješao u onoj dolini palih kosti 33.000 s jedne strane republikanaca, s druge strane falangista kod Guadarame. Je li to dobro ili je to loše? Što vi mislite o tome? Je li on konačno stavio točku onda na taj španjolski građanski rat da krene to društvo dalje, nije podijeljeno ili ono i dalje podijeljeno? Nije stavio točku. Nisu stavili točku niti Grci na ono što im se događalo. Međutim, nisu stavili točku ni u mnogim drugim društvima. Ja sam, često volim navoditi primjer onoga što se događalo u Češkoj. Međutim, ima jedan grad kojeg ja uvijek izdvajam i još mu predajem na prvom predavanju o hladnom ratu, a to je Breslau, odnosno Wroclaw. Wroclaw je bio 5. i 6. najveći njemački grad koji je u 5 godina, on je pao nakon Berlina, pretvoren u poljski grad. I svi Njemci koji su tamo živjeli su bili protjerani. I u tom činu, ili zločinu, sudjeluju svi. I katolička crkva u Poljskoj, koja se uopće tome ne protivi. Ne može vidjeti komunističku vlast koja dolazi. Jer je nastajao drugačiji svijet. Taj svijet je, zato je rat najgora stvar koja vam se može dogoditi. Ono što je, što se ja slažem s kolegom, kad imate, dakle, nemoguće u sustavu onakve Jugoslavije da jugoslavenski vrh nije znao o čemu se radi. Ali u tom jugoslavenskom vrhu stoje ljudi koje vi danas, bar u hrvatskom kontekstu, izdvajate iz toga i smatrate da su oni potpuno nevini. Andrija Hebrang je bio jedan od najbližih Titovih suradnika u to vrijeme. I to je problem ovoga što mi govorimo. Dakle, da mi možemo tim stvarima normalno pogledati oči, onda bi te stvari sve bile na stolu. Onda to ne bi bilo razvodnjavanje, kao što je kolega rekao, nego imate vrlo složene problematične odnose. I ti uključuju neke crvene, neke tamne, neke svjetle mrlje i o tome bismo mogli normalno razgovarati. Zato neće biti ovo zadnji razgovor o ovoj temi. Kao što je u Slovencima, kao što smo čuli, 2009. je otkriveno nešto što su svi znali da postoji još u Titovo vrijeme, ali o tome nisu mogli govoriti. 2009. sam u ovom drugom studiju radio emisiju o tome. Idemo sekundu još do Zadra. Doktore Lučiću, čuli smo, dakle, ovakvih tema je bilo i ovakvih emisija je bilo mnogo, kako stvari stoje, bit će i dalje. Je li moguća ta pomirba, dugoročna pomirba između sinova, više ne sinova, nego unuka, partizana, domobrana i ustaša, kakva je postala to nacionalno jedinstvo, kako je postalo za vrijeme Domovinskog rata, upravo na toj Tuđmanovoj ideji pomirbe, ili je činjenica da tad nije stvar raščišćena, da lustracija nije provedena, dovela do toga da nikad ni neće biti raščišćena? Danas više nema potrebe govoriti o pomirbi, niti ima potrebe na taj način gledati u društvo. Konačno nema potrebe niti toliko sada osvrtati se na to što se dogodilo u Poljskoj, Češkoj, Grčkoj ili Njemačkoj. I o žrtvama ne znam čiji. Mi govorimo ovdje konkretnim o hrvatskim žrtvama. Mi govorimo iz hrvatske pozicije. Govorimo o 100.000 ubijenih Hrvata koji su pokopani negdje po Sloveniji ili eventualno po Hrvatskoj ili susjednim zemljama. Znači, mi moramo činiti sve da te ljude dostojanstveno pokopamo, da objasnimo što se to dogodilo i tko je za to odgovoran, tko je kriv, kakav je bio taj režim koji je mogao na taj način poubijati desetine tisuća ljudi. To je bit stvari. Ja nemam nikakvog problema razgovarati i biti prijatelj sa ljudima koji su potomci ovoga ili onoga. To je potpuno nevažno, dakle, za ovu situaciju. Ali govorimo o ideologijama.
Govorimo o pokušajima da se jedna ideologija, da se komunistički režim prikaže humanističan, demokratičan. Evo, čujemo često, posljednjih nekoliko godina smo se naslušali tih priča o jednom idealnom sustavu koji je bio izvrstan u svojoj zamisli, ali eto, malo u provedbi se ponegdje pogubio. Dakle, to jednostavno nije istina. To je jedan zločinački režim koji je uzrokovao strahovite žrtve, kao što su i ove hrvatske žrtve o kojima danas govorimo. Jednostavno, da bi se stvari istjerale na čistac do kraja, nužno je otvoriti arhive, otvoriti znanstvenicima, otvoriti zainteresiranima. Tamo nećemo naći zapovjedi ove o kojima ste govorili, o likvidacijama, o ubojstvima, ali ćemo tamo naći dovoljno materijala koji će, na temelju kojega ćemo moći donijeti temeljitu i jasnu, čistu sliku o tome režimu. Gospodine Leljak, dugo se bavite tim istraživačkim radom. Jeste li lako dolazili do materijala u Sloveniji? Kakva je atmosfera u Sloveniji? Evo, odgovorio bih ovako. Ako govorimo o Josipu Brozu Titu. 26.5.1945. godine govorio je u Ljubljani. U Beogradu sačuvan je kompletan video zapis. Mi sada pripremamo jedan dokumentarni film u Hudoj jami koji će biti premijera 25. ovog mjeseca. U tom filmu će biti kompletan govor Josipa Broza Tita u kome jasno kaže da svi oni koji su otišli iz tadašnje Jugoslavije i koji su bili vraćeni neće dugo gledati to jugoslovensko sunce. Ivan Maček Matija, koji je bio šef OZNE za Sloveniju, 1993. godine, kad je bio upitan za Hudu jamu, jer u Hudi jami smo počeli prva knjiga koju sam sam napisao, Teharske žive rane, objavljene 1990. godine u Sloveniji, on je komentirao da su još bili mili, da su mogli i mnogo više ih pobiti, i rekao je, a šta mislite, kako bi mi drugačije kao radnička klasa došli na vlast? To je izjava Ivana Mačka Matija u videozapisu. U Košnici, kraj Celja, to je selo između Celja i Laškog, znači između Celja i Hude jame, prošli mjesec sondiralo se jedno stratište u kome je likvidirano 340 Hrvata, mladih vojnika. Koliko je starosti? Starosti od 16 do 25, 27 godina. Ja se danas pitam, zašto niko iz Hrvatske, iako se je kod tih žrtava našli novčanici, osobne pločice sa jasnim imenima i sve skupa, niko iz Hrvatske nije izrazio nikakvo zanimanje da bi te žrtve, te hrvatske mlade vojnike, oni i mladoletne, bratio porodicom, da nakon toliko godina... Če postoje novčanici, identifikacije, dokumenti, da, sve to, sve to postoji, sve to ima, a hrvatske vlast o tome nikad ne... 27. listopada predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović se sa predsjednikom Pahorom doći u Tezno, odati počas svim žrtvama. Da. Očekujete li da će se sad nešto pomaknuti s mrtve točke, da će doći do neke suradnje, da će krenuti do obilježavanja? Pa gledajte, 2009. godine napravljen je sporazum među Slovenije i Hrvatske. Jedan i drugi sporazum prošli su i sabor i parlament. I ništa. A na to sve na papiru. Znači, sada kad se je otvorilo toliko hrvatskih žrtava, kada su mogli, kad možemo i govoriti o imenima, niko o tome. Drugi problem je tome što se i u Sloveniji iskopava to samo za potrebe pokopa, rešavanja problema, a ne govorimo o tome da je treba iskopavanje i zbog identifikacije i zbog dokaza za krivična djela. Na kraju krajeva u Sloveniji još uvijek isplaćujemo 24.000 partizanskih penzija. Prema tome, umeđu njima ima i tih koji su vršili te likvidacije. Od likvidatora u Hudoj jami još uvijek je živi 16 osoba. 16 osoba živi? Da. To je možda informacija za Hrvatsko državno odvjetništvo. Idemo pogledati na što na sve ovo kažu naši gledatelji. Dakle, na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje kako prevladati ideološke podjele u hrvatskom društvu. Ante Žepina kaže, teško je prevladati podjele u Hrvatskoj dok u Zagrebu još imamo Trg maršala Tita, kojeg neki povjesničari svrstavaju među 10 najvećih zločinaca na svijetu. Dejan Guta, koja ilustracija da je fašizam bio dobar, antifašizam nije? Ne hvala, dođite u Istru. Svako selo ima spomenik palim borcima u NOB-u. Tko će za to odgovarati? A Tito smo vječno zahvalni za pripojenje Istre Hrvatskoj. Tko nije iz Istre, ne može to ni razumjeti. Slobodan Šarić, podjele će prestati u trenutku kada povjesničari počnu pisati istinu. Ilija Teklić, ideološke podjele mogu se prevladati samo istinom, a istina je da su antifašisti koji nam se prodaju kao sloboditelji zločinci prve klase. A potomci tih zločinaca i danas su u vrhu politike, sudstva, medija, policije. Lustracija.
Podjele se prevladavaju samo pomirbom utemeljenom na povijesnim istinama i činjenicama. Nažalost, njihovo iznošenje i danas se pokušava sabotirati, a u tome nismo usamljeni. Partijski monopol nad arhivskom građom treba zakonski poništiti i onda bi se automatski provela tiha lustracija. Bilo bi vrijeme da nešto naučimo iz zapadne prakse. Evo, ovdje se arhivi spominju. Željko Kiš kaže, poznato je tko je pobjedio u Drugom svjetskom ratu na ovim prostorima. Ne shvaćam čemu ideološke podjele i zašto ih poraženi potiču, zašto se bore za bolju prošlost. Grešiti je ljudski, praštati božanski. Oprost je jedan od temelja vjere. Ljude treba dostojanstveno pokopati i skinuti tabu. Neka se dozna istina. Ideološke podjele u društvu koje su nastale na temelju uvezenih ideologija rak rana su hrvatskog društva. Ako želimo dobro svom narodu, poučimo ga da uči na vlastitim pogreškama. Jedino tako imat ćemo budućnost i mi i naša djeca. Ivica iz Broda kaže istinom, dakle odgovor na pitanje kako prevladati ideološke podjele u hrvatskom društvu. Posljednji komentar SMS kaže otvoriti arhive komunističke partije, iznijeti istinu obiteljima žrtava. Na kraju svako još ima pravo na jednu rečenicu. Vaša zaključna misao, evo krećemo od vas, gospodine Markovina. Kad će ovo završiti? Ma čujte, završit će naravno kad, kao što sam rekao, možemo počnemo iskreno razgovarati o svemu, ali ono što mislim da je bitno za ovu temu jeste da se ne može cijeli sustav nakon 45. niti antifašistički pokret gledati samo kroz prizmu ovoga što se događalo 45. jednako kao što se ne mogu saveznici gledati kroz prizmu bombardiranja Dresdena ili Amerikanci kroz atomske bombe na dva japanska grada. To naprosto je jednaka stvar praktično i ako onda po istoj logici su i saveznici također isključivo zločinci i ništa drugo. Doktore Jarebec, slažete se? Ne, nikako. Konačno treba gledati partizanski pokret od 41. i od koje kakvih lijevih skretanja i sličnih stvari. Dakle, situacija je posebice na hrvatskom prostoru bila puno, puno kompleksnija kada govorimo o tim zaračenim stranama i ne mogu se, dakle, zločin se ne može opravdavati zločinom. Sigurno da se ne slažem. Evo, kad govorimo o arhivskoj građi, i sam sam našao iz 14. svibnja 45. godine naredbu da se likvidira u celi od 19 Hrvatima sa imenima i prezimenima u potpisu partijski šef OZNE Jože Kladivar. Niko od hrvatski povjesničar nije uzeo taj spisak, odneo ga porodici i tako nešto. Prema tome, danas samo povjesničari govore šta se dogodilo u Europi, šta se dogodilo u Americi. Mi moramo rešiti naše probleme tu gdje živimo, jer to su naši roditelji, naši stari dedovi i to je naš problem. Tako je, samo to što se dogodilo u svijetu nije nepovezano s onim što se dogodilo kod nas, kao što niti ove žrtve nisu prekrile probleme koje Hrvatska ima sa Slovenijom ili obrnuto oko nekih drugih stvari, tako da to je također dio konteksta kada o svemu govorimo. Jedna od zastava koja je bila sada na ovim iskapanjima je bila našim junacima, hrvatska zastava. U Sloveniji se otvorila rasprava na koje to junake misle oni koji su iz Hrvatske došli kod Celja. I to je problem, što među njima nije bilo samo junaka, nego je bilo onih koji su bili zločinci. Doktore Lučiću, kako vi ovo... Svi djeca su bili junaci. Kako vi ovo komentirate? Završno misao vaša. Pa, potpuno sam iznenađen s ovim prozivanjem nekoga da je zločinac bez da se to zna, da je to istraženo, znači nego jedna vrsta političke diskvalifikacije. Bilo je tu još nekoliko političkih podvala, tipa kako su, ne znam, ti komunisti, zločinci, koji sve prešli u HDZ. Ključno je pitanje tko je danas čuvar komunističkih tajni, tko danas ne dopušta ulazak u arhive i od koga se traži dopuštenje, od HDZ-a ili možda od SDP-a? Dakle, od SDP-a se traži dopuštenje. A Amerikanci, Englezi i ostali, sve što su napravili, napravili su u ratu, a ne poslije rata i nakon toga su zaveli demokraciju, a ne komunističku diktaturu. To su različite stvari. Tu moramo stati iz jednostavnog razloga što nam je vrijeme isteklo. Hvala vam svima što ste došli večeras u Otvoreno. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Hrvatsku televiziju. Uskoro će treći dnevnik. Laka vam noć.